pratite RTL Danas koji započinjemo misterijom oko smrti hrvatskog rukometaša Denisa Tota u Skoplju. Nakon što su pronađene snimke na kojima se vidi da je brutalno pretučen ispred noćnog kluba, ministar zdravstva Sjeverne Makedonije poslao inspekciju u bolnicu koja je prvo tvrdila da je umro od srčanog udara. Je li ovdje riječ o pokušaju zataškavanja okolnosti smrti, za RTL govori glavni tužitelj u Skoplju koji istražuje slučaj. Bojan Uranjek i Dona Dijana Prčić. Tuga i svijeća za Denisa Tota ispred Đakovačke dvorane, gdje je napravio prve rukometne korake. Ne znam koja to mora biti mržnja da se čovjek ubije, sportaš još. Mislim, stvarno, to mi ne može nikako ići u glavu. Moji dečki, moji sinovi njih poznaju, zajedno su tamo, mislim, tu su generacija i dolazi su igrat nogomet tu ispod centra, tamo gdje su im djeda i baba. Ma šta reći, žalosno stvarno. Jadni roditelji, tako. Stvarno mi je žao zbog roditelja od mladog rukometaša, sama sam majka i to mi je nezamislivo što oni proživljavaju. Nadam se da će stvarno riješiti taj slučaj. Mladi rukometaš napadnut je prije nekoliko dana ispred popularnog noćnog kluba u Skoplju. Policija je, nakon što je pregledala video snimke, uhitila dvije osobe, među njima i 19-godišnju djevojku. Jedna je još u bijegu. Za RTL ekskluzivno govori glavni tužitelj u Skoplju. Moje posljednje informacije su da još se traga po čovjeku koji je prvi započeo sve to. On je prvi zadao udarac u rukometašem, znaš. Koji se nije ni branio, jeste, ali posle ove druge dvoje su udarali u glavama sa nogom. No cijeli je slučaj od početka čudan. Iz bolnice su prvo tvrdili da je preminuo od srčanog udara, a to je potvrdila i policija, objasnivši kako nije bilo vidljivih tragova nasilja. Najoštrije osuđujemo sva nagađanja o transparentnosti ovog tragičnog događaja. Već pri samom prijemu isticali smo težinu stanja u kojem je pacijent primljen i sve pokušaje reanimacije. Nadamo se da će nadležne institucije uskoro rasvijetliti slučaj. Tek pri obdukciji utvrđene su ozljede glave, pa se počelo sumnjati i u zataškavanje slučaja. Dodatno je to potpirilo nagađanje o navodnoj vezi vlasnika noćnog kluba i ravnatelja bolnice. Mislim da nije imala nikakva namjera za zataškavanje. Uopšte, samo splet okolnosti koje su ukazivale na takve... Po vama, loša liječnička procjena. Na takve tvrdnje, jeste. Ja mislim da je loša medicinska procjena. I to je, stojim pozadi toga. Kad ste se zadnji počudili? Pa sad za Božić, jel kako je, uvijek kad je dolazio na praznike, uvijek je dolazio kod nas na treninge. Denisov prijatelj i suigrač šokiran. Uvijek spreman pomoć za frekvenciju sa svojim specifičnim stilom za humor. Bio je poseban i čovjek i pravi sportaš, odličan rukometaš. Denis sigurno nije bio nikada incidentan tip i ne vjerujem da je ikakvu tučnjavu niti započeo, niti da isprovocirao. Trojcu koji je ubio mladog rukometaša prijeti od 5 do 20 godina zatvora. Mala je to utjeha za jedan prerano skončan život.